sam htio pitati što će vam politika uz liječnički poziv? Jer liječnički poziv sam po sebi je naporan, relativno vas cijene u tim krugovima. Pretpostavljam da kao i svaki posao da bi se moglo dobro raditi, da mu se mora 100% posvetiti. Dakle, da. Što će vam politika? Pa ja, to mi mnogi ljudi kažu, dakle, ali ja moram, mislim da je politika postaje ono što je bila, društveno koristan rad. Dakle, da svi mi kad završimo ono što smo napravili, kad smo završili svoje zanimanje za konobara, kuhara, ekonomistu, liječnika, kada se etabliramo, kad završimo svoju nekakvu znanstvenu karijeru, moramo se početi baviti društveno korisnim radom. Ja sam imao sreću da sam dosta 80-ih živio, odnosno obilazio zapadnu Europu, 90-ih Sjedinjene Američke Države i nije floskula da ljudi sa 40 godina počnu se baviti društveno korisnim radom, humanitarnim radom, dakle, ili bilo kakvim drugim radom. Naime, mislim da bi se mnogo naših građana trebalo uključiti u politiku. Smijem parafrazirati Johna Kennedyja koji je to vrlo lijepo rekao kad je dobio svoju kampanju, a to je nemojte misliti šta država, vaša zemlja treba učiniti za vas. Zapitajte se šta vi možete učiniti za nju kad završite sve ono što ste htjeli napraviti. Mi smo zadnjem 20. stoljeću promijenili 6-7 država, 6-7 vlada i nekako smo cijelo vrijeme razmišljali naši građani, nažalost i danas, šta država treba učiniti za nas kao pojedince? Ja mislim da je vrijeme da napokon svi naši građani, mladi, srednji i stariji, počnu razmišljati šta mi možemo učiniti za ulicu, kolegica za grad. Kolegica Jureško veli da vi u vašem programu imate puno lijepih želja, da u stvari se doimate Robin Hoodom. A kako ćete jednostavno to ostvariti? Dakle, ovdje se razgovara uz hipotezu da možda ste vi jednog dana u poziciji da realizirate ono što obećavate. Dakle, puno obećanja. Pa ja mislim da nije previše obećanja. Da su ono što smo napravili u našem zdravstvenom programu koji je na internetu već 4-5 mjeseci, koji je javan zajedno dakle, sa mogućnostima pitanja, su pokazani realni problemi i eventualna moguća rješenja. Ja sam otvoren za sva moguća rješenja ako su ona bolja nego što su mi predložili. Ajmo konkretno. Ali kratko. Plaće. Gospođe, kaže plaće. Ne treba davati onima, tako je. Plaće. Plaće zdravstvenih radnika, kako uspoređujemo sa Europom, su jako niske. Sa zemljama u tranziciji tipa Slovenije su niske. Ali sa Hrvatskoj su značajno niže recimo od pravnika, ali više od školstva. Dakle, u Hrvatskoj su recimo negdje u zlatnoj sredini. Kako liječnika, tako medicinskih sestara. Sustav plaća zdravstvenih radnika je nepoticajan jer se ne cijeni njihov rad kako u primarnoj zdravstvenoj zaštiti koji su danas financirani sistemom glavarina, dakle radili, ne radili, dobijaju određen iznos, tako i naših medicinskih sestara, tako i naših liječnika. Ne vodi se uobičajena i trajna kontrola kako se vodi na zapadnom svijetu ili u privatnim bolnicama, dakle koliko je pojedini liječnik napravio pretraga, koliko je napravio operacija, drugim riječima, pod navodnike, još uvijek je u ravni lovka. Sustav treba postati poticajan. I postoje vrlo jasni modaliteti kako to napraviti. Kako? U primarnoj zdravstvenoj zaštiti, umjesto 100% glavarine, jer danas liječnik primarne zdravstvene zaštite sklapa svoj ugovor sa HZZO-om samo prema broju osiguranika i dobnoj strukturi osiguranika. U ugovoru ne piše kvaliteta njegovog rada. A on je školovan da bude liječnik. Kako utvrditi da li onaj liječnik prvi kod kojeg odemo radi kvalitetno? Vrlo jednostavno. Pa to postoji običajni sistem kontrole. Dakle, umjesto 100% glavarine, ona će se smanjiti, ali će se omogućiti da zaradi više na malim kirurškim zahvatima, na pregledima, na tensu, na ultrazvuku, na snimanju EKG-a, na sve ono što je on školovan. I to traže liječnici. Obiteljska medicina, oni meni pišu i kaže, mole vas, mi smo postali birokrati. Čekajte, vi predlažete da onaj prvi liječnik dakle, obiteljske medicine može mi napraviti i ultrazvuk. Mislim, to do sad nisam recimo doživio. Visoko, vjerojatno u budućnosti da. Današnji ultrazvuci se nose kao mobitel, nosi se već na zapadu. Dakle, visoko, vjerojatno da. Ne svaki liječnik obiteljske medicine, ali u domu zdravlja, grupa liječnika obiteljske medicine, apsolutno može završiti vrlo suvereno dakle, kurs od 2 mjeseca i dobiti certifikat da može napraviti ultrazvuk. Treba napraviti EKG, treba napraviti pregled uha, treba sašiti ranu, treba pročitati EKG. Ali mu država to mora omogućiti i mora mu i treba mu platiti cijena puta usluga. Liječnik je školovan da to radi, a ne da dobija glavarinu. Zatim, kućne posjete koje su danas zamrle. I četvrta stvar je velika, a to je preventiva. Uobičajeni preventivni pregledi za kronične nezarazne bolesti, ali za ona 4 tipa karcinoma koja je uobičajeno su preventabilna. I danas je nedjelja i danas se kod 32 naših građana je umrlo, odnosno umreće, od karcinoma, a kod 60 naših građana će se dijagnosticirati karcinom. Godišnje u Hrvatskoj umire grad veličine Makarske. Umire 11.000 građana od karcinoma,
neki od njih su preventabilni i to je ono što mene ponekad, odnosno često, frustrira. Preventiva, a to bi trebao raditi liječnik obiteljske medicine zajedno sa Zavodom za javno zdravstvo i zajedno ali, dajte, i to biti honorirano. Ali dajte pokušajte biti konkretni. Dakle, s godinama raste mogućnost oboljenja od karcinoma koje kakvih. Što recimo u ženskoj populaciji od 50 godina nadalje, na što bi trebao upozoriti liječnik obiteljske medicine pacijenta? Postoje vrlo jasne smjernice, to su kliničke smjernice Sjedinjenih Američkih Država i Europske unije. Ja kad sam bio zamjenik ministra, bio sam član odbora za zdravstvo Vijeća Europe i tad nam se Europa otvorila. Ja sam im vrlo jasno rekao pošteno, nisu mi vjerovali, ali znate, mi u Hrvatskoj nemamo kliničke smjernice. Europska unija je u problemima kao i mi. Zato što Europa ima sličan solidarni sustav zdravstva. Dobro. To je Bismarckov i Beveridgeov. Naime, inflacija u Europi 2-3% i takva je bila i rast zdravstvenih troškova. Tijekom zadnjih 10 godina došlo do divergencije. Zdravstveni troškovi su otišli na 10%, a inflacija ostala 2%. Ovu razliku su Njemačka, Benelux, Francuska rekla, mi to moramo staviti pod kontrolu. Ali da ne naškodimo zdravlju naših građana, pa su napravili kliničke smjernice, a to su uobičajeni postupci kad kojeg pacijenta u kojoj životnoj dobi treba pozvati na pregled, otkriti bolest na vrijeme i spriječiti razvoj. Jer svaka dakle, bolest... Dakle, što želite reći? Hoću reći da smo dobili kliničke smjernice, ispričavam se, da smo ih pokušali primijeniti, nažalost je zamrlo taj proces zadnje 3 godine. Dakle, što biste htjeli reći? Da čak bi liječnik obiteljske medicine trebao zvati svoga pacijenta i upozoravati ga na potrebu pregleda? Zajedno sa Hrvatskim zavodom za javno zdravstvo, odnosno županijskim. A to zvuči dosta onako utopistički. Ne, to je realna stvar. To je vrlo realna stvar. To je neophodno. Dakle, da, pa vjerujem da je neophodno. Zašto? Danas, kaj ste zaočekivati da će se to dogoditi? Vi i ja i naši gledatelji smo dizajnirani da živimo 100 do 110 godina. Danas ko se rodi u Zagrebu, ako je curica, očekivano trajanje života je 77 godina, ako dečka 72 godine. Ali dečko koji se danas rodi u Bernu, Cirihu, u Švicarskoj, se očekuje, znači svaki dečko koji se rodi u Švicarskoj žive 92 godine. Mislite li da je tu samo medicina igra ulogu? Vjerojatno i kvaliteta života. Kvaliteta života, zdravstvena ekologija, da. Okoliš, ali medicina, odnosno preventivni pregledi. Ja sam sebi napravio sve preventivne preglede 2 godine nego što treba, uključivo, evo reću, i gastroskopiju i kolonoskopiju. Mi moramo svojim primjerom voditi, reći da vodimo računa o svom zdravlju. Svjetska zdravstvena kaže, koja je prva misija svjetske zdravstvene? Upozoriti pojedince, građane, zajedno sa liječnicima obiteljske medicine, da vode računa o svom zdravlju. A tek druga zadaća je da društvo, država brine ili osiguravajuće kuće da brinu o zdravlju svojih.